Zaustavite zemlju, silazim, nije mi do ničeg, odlazim, ja baš odlazim, ha, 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 didan tajn. Di ste, kako ste, što ima kod vas? Ko što pjesma kaže, zaustavi tu zemlju. Ako se uopće okreće, ako nije zaustavljena davno, zaustavi je, brate, hoću sići, jer ovdje na ovoj planeti zemlji nemaš više otići i sakrit se od problema. Sve je postalo globalno, što bi se reklo, od ovog, kako se kaže, virusa, korone, sve se promijenilo. Priznali mi to ili ne, ali sve se promijenilo. Sve je se promijenilo i sve je postalo globalno. Svako dešavanje, događanje, zbivanje se globalno odrazi. I pošto ne znaš, okreće li se zemlja, ne okreće li se, jel već stala pa ovo ludilo ne prolazi. I sve, ako je zemlja stala, gdje ćeš saću? Di? Evo ovi odu gore, bilo se, iđe se na Marsi, šta gore, ništa, čovjek, što ono se kaže, čovjek u Zagreb, čovjek iz Zagreba, Martin tamo vamo i tako čovjek, otišao na mjesec noć, on se vrati na zemlju, šta se naučio, ništa. Kako ćeš naučiti tamo kad nisi od sebe naučio, ne kriši neki, tamo nema neko rješenje na Marsu, Veneri, Mjesecu ili Donjem Vakfu, mislim ima u Donjem Vakfu, rješenje u Donjem Vakfu, upravo to. Rješenje u Donjem Vakfu, nema rješenja za zemlju izvan zemlje. I kako ćeš ti sada ako ne mereš sići sa zemlje i ne mereš se više ni izolirati, sakriti od svih tih zbivanja, šta ćeš? Moraš li se oći s njima? A hoćeš reći ono, ako ćemo već zaustaviti povijest, ajmo je zaustaviti tako što naučimo iz nje. Inače će se ona stalno ponavljati kao ono, povijest je stala i sad će stalno biti isto na tom mjestu gdje je stala povijest. Pa nekako će povijest stati. Znači i to povijest kad neko zaustavi povijest, kad uvede neki totalitarizam, bilo šta, jednoumlje ili bilo šta, to je opet povijest. Svaka monokultura uništava različitost, ostalost, bogatstvo, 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 svako osiromašenje vodi u rat, u rat, u rat, u rat. I svi govore danas ovo, svi su nešto produhovljeni, svi su u tim nekim povezani sa svemirima, bogovima, svi su ljubav, a nikad više mržnje, nikad više mržnje. Znači, zaustavili smo povijest na najvišem stupnju mržnje i to će trajati dok se ne iskorijene svi različiti, dok ne ostane samo jedna vrsta. I šta sad ćemo se klati da bi saznali koja će vrsta, oblik, soj, nacija, narod, stalež, zanimanje preživiti smak čovječanstva. I što onda ostanu svi isti, što će oni svi isti, onda će i oni reći, će li on, onda dok ne ostane jedan isti, jer na isti si samo kad si jedan, i onaj jedan kad ostane, jedan ko ni jedan, jedan čovjek ne čini čovječanstvo. Džabe, sve je ono, znaš, kužiš, sve je rečeno. Imaš ti primjera iz povijesti čovječanstva i dobri. Ali niko njih ne, ono, nema oko njih samo tamo, vamo, tamo, to da se klika puno na njih i straži ovo, ono. Nego čim neko zlo, eto ti sviju odma, svi imaju, svi uzmeju jednu stranu u tom zlu. I oni nisu zli. Sad uzmati jednu vrstu ljudi, jedan narod, jednu naciju, jednu za primjer, to mi, ja mislim, to je uzaludno, to je glupo, jer onaj, ne postoji neko apsolutno zlo, ne postoji samo ovaj, ako se toga riješimo, jer to je opet jedno, je ono, kao jedna vrsta razmišljanja, jedna vrsta ljudi nam smeta i onda ćemo biti dobri. Dok ne dođe, znaš, ne mre tako, ljudi, kako ljudima, kako nekako, evo, ajde, igraju svi na dobrotu. Ovi neki kažu prosvjetljeni su, povezani sa svemirom, Bogom, svačim, svim najboljim, najpozitivnijim, oni su dosegli višu razinu uma i razuma. I ako svi budemo ko oni, zašto je to mene više? Ja ne mogu dalje pričati, iako sam ti premio totalno savršeno nešto, ja ne mogu dalje to pričati, jer čim ja dođem objašnjavati neke što vodi jednu umlju, ja tu stanem. Znači, to odmah ne volja, ne trebaš dalje o tom pričati. Kakav si ti prosvjetljen? Kakav si ti povezan s nekim apsolutnim, višim dobrom?
A na svaku suprotstavljeno mišljenje ti reagiraš odbojno i isključiv si. I tvrdiš kako samo oni koji misle kao ti i žive kao ti i jesu kao ti, znači svi koji su ti, jedino valjaju. Samo ti znači valjaš. Samo ti valjaš. I ko kaže da ti valjaš? Kako izići iz te totalne zapetljanosti, iz te zablude čovječanstva? E, svi hoće prekinuti povijest, znači svi hoće prekinuti ovo što je do sad bilo. Ali svi ga hoće zamrznuti na jednom mjestu, na mjestu do kojeg su oni došli. Na mjestu života kojeg oni predstavljaju. Vrste života koje oni predstavljaju. Vrste životinje koje oni, životinje zvanu čovjek, jer čovjek je samo vrsta životinje koja se smatra najpametnijom životinjom, a sve su životinje od instinkta, znači nemaju fakulteta, škola, ne grade ništa, od instinkta žive dugo koji čovjek. I manje je štete sebi nego čovjek. Ispadne kako je to izmišljanje, razmišljanje dobro čovjeka do korumpiranih instikata. Ili je to razmišljanje proizvod korumpiranih instikata koji kažu, ako ja svojoj vrsti, drugim pripadnicima svoje vrste nanesem štetu, moja vrsta će biti naprednija, bolja, srednja, nemam pojma, ja ću biti srednja, nemam pojma. Ne znam, treba to nekako ljudi riješiti, jer ovo ne mereš stalno tako isto ovako. Svi se fali, moja ideologija je najbolja, moja religija je najbolja, moj Bog je najbolji, moj svjetonazor je najbolji, moj ovo. Zašto? Kako? I kad je pitaš za dokaz, aj kako si ti postao prosvjetljen? Kako si ti postao, šta je, aj mi reci, evo ja sam glup, neprosvjetljen, seljačina, niko i ništa. Kako si došao? Aj mi nađi metodu. Znaš, znanost, meni izgleda kako je znanost nastala, kao neka obrana od misticizma, od alkemije, od maštarija, od mogućnosti da mozak ode u toku zabludi, toku u razmišljanjima zastrani, da su rekli, ne možeš svašta raditi, ne možeš sad sanjati nešto i reći, ovo mi je lijepo, ajte svi morate, to, samo to i to svaki dan i čita život i svi ostali. Da su rekli, ajde, dokaži, znači, izmislili su neku metodu, radili su ovo, napravili su, vidjeli su što ja znam, odgajali su životinje, sebe, pravili nešto, iskušili kako nešto nastaje. I da bi nešto nastalo, mora ispunjavati, postojalo, mora ispunjavati neke uvjete, mora ispunjavati da ga moraš dokazati. Da kažeš, bako smo radili i došli smo do toga. Znači, ako ovo radimo, doćemo do toga. Znači, to je loše. Ako radimo stalno ovo, stalno će biti loše. Ako hoćemo dobro, moramo raditi ovo. I tako je nastala znanost i znanstvena metoda. Ok, dokaži ili pokaži. Ti hoćeš tako živjeti. Misliš, oženio sam oca na metodu. Kužiš, šta ja znam. Ako misliš ti i takvi i tako traži, ti uzmeš sebi neki dio zemlje, ako baš moraš osvojiš neku zemlju i tamo, ajde pokažeš, ovako je bolje. I bude bolje i svi hoće kod tebe živjeti tako. I onda i tamo bolje neko kaže, mora još to bolje, ajde daj njoj mogućnost, ko što si ti otišao negdje, napravio nešto, pokazao, mora bolje. Zašto si sada sam sebi sićeš korijene i sprečavaš razvoj napretka tako što ćeš zabraniti ono što je tebe dovelo do toga nečeg u čemu si postao najbolji jer si skužio sad i kušano. Toka je zemlja sve pusto, prazno, a nas milijarde i ništa drugo ne radimo, nego se svađamo, navijamo. Za gluposti, za prošlost, za povijest se ponavlja dok iz nje nešto ne naučiš. Isto, što ja znam, tu je postali ovisnici o svađama, ratovima, ovisnici o mržnji. Dok se god priča o ljubavi, mržnja vlada. Ja znam, živio sam u Jugoslaviji u kojoj se samo pričalo bajke o ljubavi, bratstvu, jedinstvu, prijateljstvu, a sve se radilo po nacionalnom ključu i svi jedni drugi mrzle i zatvori bili puni i totalitarizam i sve zarati. Od sve priče o ljubavi,
Isto što ono kad neki tamo bračni par po Instagramama i medijima se naslikava i fali kako se oni vole i odmah znaš, to je tako. Ono što jesi i ono što je, i kad bi ljudi stvarno znali šta je ljubav, ne, živjeli od ljubavi. Ili njihovi bogovi i te religije ljubavi, kad bi bile religije ljubavi pa onaj, ne bi se širile ratovima, ne bi se nametale, ne bi se, kužiš, ono, isto kad vidiš nekog lijepo pobućen, poželiš reći, o vidi ja bi nakulio ovi Instagram, kako, od čega zavisi Instagram? Ja mislim kad bi ove religije, njihovi bogovi, ti sveci, stvarno nekako imali svoje Instagrame, profile, niko ih ne bi pratio. Ko bi želio biti konjezni? Aj stvarno. Ili ovako, ne pojma, nemam pojma stvarno. Zašto? Ta mržnja je, mržnja pokreće svijet. Svi govore nešto, ljubav pokreće. Šta je ljubav pokreće? Ljubav što u ovakvom ljudskom svijetu može, samo bolite. Šta ti imaš od ljubav? Svi koji se fale ljubav, što ja znam, mi iz Bosne, mi se samo volimo, naš komšiluk. Ma to je zakon, to je zakon. A u stvarnosti taj komšiluk je bio špijunska služba. Način špioniranja. Ono, mislim, na što se svodi taj komšiluk? Ja ne kužim. Na što, šta mi se nešto kao... Mi tude, ja i moj susjed, recimo, koji je musliman, kao kažemo si dobar dan. Mi koji smo obodvojica otali, samo eto što je on... Njega neki okupirali, on je musliman, mene neki okupirali puno ranije, ja sam kršćanko. I tu radimo, svaki dan se viđamo, ode jedan pred drugi, kao to je komšiluk. Što je komšiluk? Pa kao vidi on musliman, a on, šta ja znam, Hrvat, katolik, i kao živi. A kao to što, ono, ne kužim. Toliko je smišno i glupo, da je smišno i glupo to objašnjavati. I kao mi smo sad uzor cijelom svijetu, jer ja i moj susjed komšija živimo tu, iako smo istog podrijetla, isto izgledamo. I sad on vjeruje u nešto, ja vjerujem u nešto što ni sa njim, ni sa mnom nema blage veze, što je neko donio i u svom tom totalitarizmu natjeru sve da uzmu to, da čitaju to, da grade takve bogomolje. Da... I sad oni otiš nema, ništa niko ne pritišće, ništa i ti i dalje se oko toga glođeš. Ono kao, mislim, meni je to apsurdno. Apsurdno. Ono što... Šta se ja ti imamo oko nečega svađati, zauzmati stranu nečega što je prema nama radilo to, zašto se sad treba zauzeti neka strana? Ako osuđuješ tako postupanje, onda osuđuješ ga u svim stadijima povijesti. Ako voliš svoje, ako si ti, onda okej, ti došli tude, ovo mi se sviđa od njih, ovo mi se sviđa od njih, ali... Kakve veze ima? Nije mi je čak drago ni što smo se upoznali na taj način. Isti svi podneblja i svih ti gdje se fali mirom i ljubavlju, očekuješ sada, evo na primjer, iz Bosne, kako ta zemlja kroz povijest je davala ma na desetine takvih ljudi koji su primjer te vrline i toga čime se mi iz Bosne krasimo. Hajde, ti nađi nekog iz povijesti, BiH, koji je bio neki mirotvorac, živio ljubav, bio tolerantan, bio ono neki taj dobri Bošnjanin ili odgovaru to mi želio sada da živi tako. Znači, svi znamo povijest, svaki se mogu odlučiti šta me privlači tuda i na što sam ja ponosan, što sam iz Bosne, je li to osmanlijsko, germansko, bizantsko ili je moje.
Ili, ok, ovo je od ovoga, ali mi se sviđa, jer tu, hajde, neko u svakom zlu bude i neko dobro, pa iako su došli okupacijom, ali na tom im svaka čast. Prije se ljudi tako upoznavali kroz ratove, sad se tako ne upoznaju, nego ovako, ja, eto, to ću uzeti od toga, to od ovoga, ali ja ću biti ja, ono. Što ja znam. Ako ništa, vratit ću se svoje narodno ime. Ne kužim, ono, ljudi, sve je mrnja, ti šta god pišeš, bez obzira što nikog ne vrijeđaš, ni prostačiš, ništa, ljudima pokušavaš dokazati na njihovom primjeru, e, ljudi, pa, ok, ti si protiv toga, ali isto to radiš u Bosni, isto to zagovaraš u Bosni, isto to zagovaraš u Njemačkoj, ili šta ja znam, ovi što migranti dođu iz svojih zemalja, dođu u Njemačku i onda podržavaju nešto što... Kad bi se primijenilo na Njemačku i uništilo bi Njemačku. Zato ja, ono, zaustavite zemlju, silazim. I ako im uništite Njemačku, Švedska, isto prije bila najsigurnija, najbolja zemlja, evo sad vojska na ulicama. Mislim, ono, di ću ja, ja ovo vama ne pričam zbog vas, ne zbog sebe. I svi pričate samo zbog sebe i svi to što svako osjeća nešto želi prikazati kao apsolutno. Nije čovječe ništa, ni ovo što ja govorim nije apsolutno, ništa nije apsolutno. Svako od nas ima ono što, na čemu temelji svoj život i ako mu izvučeš temelje, osjećaš korijene, on je. I sad, hoće li niko priznat kako su mu korijeni u mržnji i u zločinu? Ako nikome, kad čitaš tamo internetu, ti rasprema, nikome prijeci ni narodi, ni nacije, ni ideologije nisu zločinci. Iako ono, postoji milijardu dokaza kako su pobili skoro pa milijardu ljudi. Svi zajedno skupa, ako ne i više. I ako se onda, što onda na svaku raspravu, što svi vrijeđate? Toliko mržnje iz ljubavi. Kako može mržnja iz ljubavi? Kako može sadizam iz ljubavi? Kako je to sadistička ljubav? Kako može biti sadistička ljubav? Kako može biti, ako si zalađeš za ljubav onda, živi tako. Svako slovo koje napišeš, svaka riječ koju napišeš, nek nema u sebi mržnje. Mislim, kako mržnjom protiv mržnje? Ono. I onda će se povijest opet, i svi će reći nema povijest, se zaustavila. Pa kako nema, kako je se zaustavila? Šta je drugo povijest nego kronologija, da oprostite, sranja. Kronologija zabluda, aj, neće biti prosta. Ja se već zalažem za, ja onda ne smijem. Znači, kronologija ljudskih zabluda, ljudi uče koji svi na greškama, kako svi naučimo, kad auto ćeš voziti, kad hoćeš hodati, svi učimo na greškama, znači ne postoji narod, ne postoji klasa, ne postoji kasta, ne postoji niko živ, ni sada, ni u prošlosti, ni nigdje, bez grijeha, ne bez grijeha, bez greške, jer grijeh ne postoji, znači postoji greška, znači zabluda, ne postoji neki grijeh prema nečemu, apsolutno, jer ništa apsolutno ne postoji. Osim život, ali kad bi život, ne mreš ga, nikoga ne može apsolutno sagledati, tako ništa ne postoji apsolutno. Jer kad postoji neki čovjek koji može sagledati čitavu povijest, čitav život svakog pojedinca, svog, kad bi postoji taj Bog, vrhovni koji sve vidi, sve čuje, sve zna, on bi se zove život. Taj Bog se zove život. I sve u životu bi bilo ono, ko dite kad pogriješi. Nema kazni, nije, nego pokažeš kako treba. I tako se gradi autoritet. Pokažeš. I svi ovi što hoće nešto svoje, pokaži, izvoli. Vas, što ja znam, vi ste tako, hoćete tu, okej. Okay. Ne protivi se ni jednom zakonu, ne. Ima to, iskreno ste vi to objasnili, sve, ljubav, ovo, ono, osjećaj, spas, ovoga, onoga. Ok, evo ti što ja znam, toliko zemlje i to što treba, ajde. NATO i klimi, sve što treba, ajde. Vi pokažite, živite tako i pokažite i dokažite. Ne i ovi što se lipi, oni se protestuju, ono, protestočara. Pa hajte vi uzgajajte krave na najbolji mogući način i životinje. Ili ne moraš biti vegan, vegeta, evo vi mesožder, kad se svađate, branite, ovo ono, okej, okay, jedu se životinje, hajde vi
držite tako, svakako je sada sve bio meso, sve skupo, kod je od zlata, onda, jel, nešto, ono, i vegetarijanci, nek bude sportske igre, mesožderi protiv, svežderi protiv vegana, šta ja znam, igrajte se, nek sve bude zabava, natjecanje, a ne samo mržnje, čovječe, natjecanje, brže, jače, bolje, sprečava ratove, sprečava, skreni tu energiju, od tamo gdje se dokazuje mržnja, vamo gdje se ispoljava zdrav natjecateljski duh, uništava svaku mržnju. Ozbiljno. Čabijete sve religije, sve natjecanje, i kad ti dokažeš, šta ja znam, ja sam najbolji u tom, mi smo, onda, znaš, no, skreniš pažnju na sebe jer si najbolji, a ne ovako skrećeš pažnju na sebe jer si najgori. I onda ljudi govore, mi se volimo, ali političari, ali kako se volite, evo, obični svit kad pričaš ovako na YouTube-u i svakdje, niti nema traga te ljubavi da iko pokaže kako cijeni drugo različito mišljenje ako ne vrijeđa i ne prostači. Ajde, čak i nek prostači, ali nek ne vrijeđa. Niti toga nema, ni među političarima, ni među svećenstvom, duhovnjacima, tim bogomoljcima, nigdje, nigdje, apsolutno nigdje. Kamo li u stvarnom životu do sada očekuješ, je ok, ljudi gledate tamo YouTubere, influencere, svi vam propagiraju poklanjanje ovu, onu, pa vi takvi ljudi, svaki ima oko sebe u krugu od 500 metara, ma i 100 ako živiš u gradu, imaš takve ljude kojima svaki dan moraš pomoći, koji moraš, sve ono što tražite od drugih, i onda nekako ljudima ne iđe to sa iskrenošću, sa ljubavlju, sa svime time čega su im puna usta i čega ja ožednih, ali spasi u vodi, uvijek je spas u vodi, uvijek. Ili tuširanje, ili pijenje, ili voda je. Voda je drugi zrak. Voda je pola zraka. I zdravlja. Voda je pola zraka i pola zdravlja.